Braćo i sestre, dragi hodočasnici, u posljednje vrijeme sve češće me pojedini ljudi znaju upitati hoće li uskoro završiti pandemija COVID-19. Nisam stručnjak za ta pitanja, ali smatram da će navedena pandemija prestati ako budemo postupali na način kojim se ona može suzbiti. Među moćnim, ali ne posljednjim sredstvima borbe protiv virusa koji uzrokuje spomenutu bolest jest i molitva. Ona, molitva, naše počesto neuspješne ljudske pokušaje stavlja u odnos s Bogom. Našu prolaznost povezuje s onostranošću. Pomaže da ne ostanemo sami i izgubljeni na granicama naših mogućnosti. Stoga i današnje hodočašće u Voćin u okolnostima pandemije COVID-19 ima nemalo zdravstveno značenje. Ovdje naime Marija svojim zagovorom svakoga od nas stavlja u središte Božje pozornosti. Ona majčinskom brižnošću otvara naša srca za prisutnost Isusa Krista, da On svojom ljubavlju s križa, čija je ljekovitost jača i od same smrti, uđe u dubinu našega bića, zahvati duh, ispuni ga onim što i u najtežim stanjima našega života daje smisao i puninu postojanja, te na taj način našu prolaznost poveže s Božjom vječnošću. Poput Petra nakon ozdravljenja Eneje u Lidi, kako bilježe djela apostolska, Marija svakoga od nas i na ovom hodočašću snažno poziva: ozdravljate Isus Krist, ustani i hodi s njime. Hvala ti, Isusova majko, što nam svojim zagovorom želiš podariti Isusa Krista i njegovu ljubav jaču od smrti kao našu najbolju sudbinu. Braćo i sestre, ovo naše hodočašće odvija se, kao što smo već spomenuli, u godini obitelji, koju je proglasio Papa Franjo. Želio nas je Papa o 5. obljetnici svoje pobudnice Amoris Laetitia, radost ljubavi, objavljene nakon opće biskupske sinode o obitelji 2016. potaknuti na dublje razmišljanje o braku i obitelji, te na zauzetije djelovanje s evanđeoskih polazišta. Zadaća koju nam je povjerio Papa Franjo osobito mi je draga, jer sam kao predstavnik Hrvatske biskupske konferencije bio sudionik spomenute sinode u Rimu. Kako znadete, po želji Pape Franje istovremeno je u tijeku i godina posvećena posebnom štovanju Svetog Josipa, koja također na svoj način upućuje na svetu obitelj i na naše obitelji. Nakon župnih kateheza koje smo održavali minule korizme, ovogodišnja hodočašća u Marijina svetišta prigoda su da u svjetlu spomenute pobudnice Amoris Laetitia posvetimo barem nakratko pozornost braku i obitelji, te ih ponovno povjerimo zagovoru Isusove majke i Svetog Josipa. Dragi hodočasnici, svjedoci smo kako se na mnogim razinama hrvatskog društva pripovijeda da su brak i obitelj u krizi i da je kod nas demografsko stanje vrlo teško. No, preslabi su glasovi, a još slabiji projekti koji bi bili obećavajući za popravak toga stanja, te u odgovornosti koju imamo kao vjernici valja postaviti pitanje što nam je u tom pogledu činiti. I to ovdje u Voćinu, i to pred Isusovom majkom. Može li nam sveta obitelj biti primjer za život u braku i obitelji? Zasigurno može, ali ne u svemu.
Naime, bračno zajedništvo Marije i Josipa utemeljeno je na posebnom Božjem naumu, u kojem se potomak ne rađa iz naravnog sjedinjenja muža i žene, nego je kao sin očev od vijeka začet po Duhu Svetom. I upravo je on, Isus, sin očevi Marijin, dvostruka ljubav koja najdublje povezuje Mariju i Josipa u zaručničkom i obiteljskom zajedništvu. Isus voli svoju majku i svoga po očima neizmjernom božanskom ljubavlju, a oni mu uzvraćaju svojom ljubavlju. Isus je onaj koji daje dubinu, snagu, trajnost i čvrstinu njihovoj ljubavi i obiteljskom zajedništvu. Upravo to je Isus i u braku svih onih koji ga stave u središte svoga života, te jedno drugom prilaze pogledom vjere, osjećajima ljudske ljubavi, pročišćene, ozdravljene i učvršćene Isusovom božanskom ljubavlju. Marija je na svadbi u Kani Galilejskoj, potičući pretvorbu vode u vino, usredotočila pozornost mladenaca na Isusa, na njegovo djelo, na njegovu božansku ljubav i učinila im najveću uslugu kad je Isusa uvela u zajedništvo njihova bračnog i obiteljskog života. Istovremeno je pomogla nazočnim učenicima da po znaku, po čudu pretvorbe vode u vino prepoznaju tko je Isus Krist. Otkriju da je u njegovu čovještvu na djelu Bog, njegova božanska moć, te ih je potaknula da se vjerom s njime najdublje povežu, uđu u zajedništvo njegove osobe, ne za kratko, nego za vječnost. Na pitanje što nam je činiti u Hrvatskoj s obzirom na brak i obitelj u sadašnjem našem društvu, Marijin je odgovor iz Kane Galilejske snažan i ovdje u Voćinu. Stavite Isusa Krista u središte svoga života i slušajte ga. I tako se ponašajte. Nitko tko je tako činio nije se prevario. Nijedan brak koji je tako živio i rastao nije se razbio. Draga braćo i sestre, o značenju Isusa Krista za kršćanski brak progovorio je i sveti Pavao u današnjem prvom čitanju. Pišući Efežanima, apostol polazi, upamtimo, od Isusove ljubavi, ne od nekog drugog polazišta, od ljubavi koju on trajno ostvaruje u odnosu prema crkvi, svome tijelu, te u tom odnosu Pavao prepoznaje model po kojem muž i žena trebaju konkretno živjeti povezanost u braku. Kao što Krist ljubi crkvu, tako treba muž ljubiti ženu. Kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žena mužu, tvrdi sveti Pavao. U današnjem društvu velike osjetljivosti za prava žena, navedena tvrdnja svetoga Pavla o podlaganju žene mužu može se nekom učiniti neprihvatljivom. No, apostol ovdje ne nastupa kulturološki uvjetovanim, sociološkim ili nekim antropološkim mjerilima, niti polazi samo od prava žena na svoje tijelo, nego mu je mjerilo ono što Isus Krist ostvaruje svojom ljubavlju u odnosu prema crkvi. To je izvanredna, nova mogućnost življenja braka i obitelji. Kad vjernici prihvaćaju u svom braku očitovati taj odnos, tada žive dinamizam božanske ljubavi, postaju dionici onoga što Krist ostvaruje u crkvi i po čemu je ona mega misterion, veliko tajstvo, kako tvrdi sveti Pavao. Ukoliko se brak i obitelj svedu na čistu sociološku razinu, oni postaju isključivo ljudske ustanove, podložne svim ljudskim nemoćima i mijenama.
Živjeti brak u Gospodinu, kako tumači Sveti Pavao, znači vjerom biti ukorijenjen u Isusa Krista i njegovu ljubav na križu, a onda obiteljskom molitvom i nedjeljnim sudjelovanjem na svetoj misi živjeti zajedništvo s Isusovom crkvom i biti u njoj dionicima božanskih dobara. To je duhovno vezivno tkivo koje ljudskoj ljubavi u braku daje božansku snagu. A ona se, ta božanska snaga u braku, očituje u bračnoj trajnosti, plodnosti potomstvom, odgoju djece u evanđeoskim vrijednostima, strpljivosti, u uzajamnim poteškoćama i životnim nevoljama. Brak i obitelj nisu svrha samima sebi, ali su po Božjem naumu put našeg očovječenja na prolazu ovim svijetom, te ih trebamo štititi i promicati, braniti i podupirati radi dobra bračnih drugova, djedova i baka, a napose djece i mladih, nositelja obiteljske, crkvene i društvene budućnosti. Marijo, Isusova majko, Gospo naša voćinska, pomozi nam da se kao vjernici usudimo u našem hrvatskom društvu živjeti brak, obitelj kao Božji projekt o čovjeku, kojem je konačni smisao dala Isusova ozdravljujuća ljubav, moćna i za naša nemoćna stanja. Neka tako bude. Amen.